Eva Viola Rijeka. Sivilo iznad Kvarnera. Gledam kako se nebo sivi iznad Kvarnera u sutonu dok padaju sjajne srebrne niti na latice oleandera. Diže se bura i sve jače puše. Tebi pišem pjesme, tebi koji me slušaš. Stranče, kada budeš ovuda prolazio, mahaće ti grane lovora kao starom prijatelju, a kasno ljeto zagrlit će te svojim bojama.